11 godina, ušao sam u 12. godinu trećeg mandata. Skoro 11.000 stranaka je prošlo kroz moj kabinet, kroz onu salu 109. Na ovaj način ćemo dakle, organizovati najmanje dva puta mjesečno dane otvorenih vrata, gdje ćemo jednostavno svi pomoćnici, kao što vidite ovdje su, primaće stranke svako iz svog domena, dakle iz svoje službe, i pokušati da riješe probleme građana sa kojima oni, pa mogu reći, kubure sigurno i više mjeseci, ako ne i više godina. U svakom slučaju, ovo je jedna dobra praksa koja se treba nastaviti u narednom vremenskom periodu i da se malo odgovornost, malo više prebaci i na moje pomoćnike, jer ja u svakom slučaju nisam onaj koji prima 13 ili 14 plata, nego jednu platu načelničku, a sam teret je uvijek bio na načelniku ili na načelnicima. Drugim riječima, gospoda državni službenici treba da rade svoj posao zajedno sa svojim uposlenicima koji rade kao državni službenici ili namještenici u službama. Građani dolaze, ispunjavaju se upitnici gdje se unosi tematika o kojoj žele razgovarati. Nakon toga se taj upit donosi do nadležne službe koja prima građane i razgovara sa njima. U slučaju da se radi o nekoj malo opširnijoj temi, odnosno da je neka tema na koju se ne može odmah odgovoriti, svi imaju rok od nekih 48 sati da pismenim putem odgovore strankama i da se pošalje odgovor na postavljeno pitanje. Kao što je rekao općinski načelnik, ovo će biti naša redovna praksa koja će se provoditi jednom do dva puta mjesečno, a sve u cilju poboljšanja komunikacije sa našim građanima. Također željela bih iskoristiti priliku da evo ovim putem pozovemo građane i da nam se pridruže u nedjelju već 1. marta na jednom lijepom okupljanju koje organizujemo na višenamjenskom trgu preko puta vijećnice, gdje ćemo na zaista jedan svečan način obilježiti jedan od najznačajnijih praznika u historiji naše zemlje, Dan nezavisnosti, i predstaviti 4 velika projekta koja smo završili.